Dragi prijatelji, moj današnji gost je general Ljubo Česić Rojs. Gospodine Rojs, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima vaše internet televizije i dobro me pozvali, evo ja se odazvao. S obzirom na vikend prije i na vikend poslije, u odnosu na ovaj današnji termin, imamo cijeli niz tema, dakle... Nema problema. Vikend je ovaj bio jako buran u Bosni i Hercegovini. Bili ste dole i šta kažete na ovu situaciju da drugi biraju Hrvatima člana predsjednika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine? Pa to nije od danas, to je stara tema, znači 2006. do 2010. 2010. do 2014. situacija je bila ista. Taj izborni zakon kojega Ustavni sud je proglasio kao da nije u redu, ali oni nisu promijenili izborni zakon, a u tom izbornom zakonu po sadašnjim pravilima kako jesu, drugi narodi mogu birati u federaciji, znači člana predsjedništva ispred hrvatskog naroda, odabrati predstavnici drugog naroda, to jest bošnjačkog naroda. I to nije dobro, ali nije svako zlo za zlo. Možda to nije ni loše da se malo dozovemo pameti, jer u biti, ja sam bio dolje sada i bio sam na zadnjem predizbornom skupu, svoje kolege sam pozdravao i generale, gdje se nije i puno bilo, vrlo malo ih je bilo, da damo potporu hrvatskom članu predsjedništva. Bez obzira da li se ja slagao s njime, ne slagao, najveći izgled da dobije izbore imao je Dragan Čović, koji je dobio preko 130 tisuća glasova, dok je gospođa doktorica Dijana Zelenka dobila 20-ak tisuća. 20-ak, 1-2 tisuće. Još ovi nešto sitni po 5. Tako je, ukupno, znači, rasujemo se. Ali ne bi gledao sam zbroj, čak da su svi zajedno bili, samo jedan kandidat, da su svi glasovi išli, jednom kandidatu ne bi pobjedili Željka Komšića. Još je falilo 10-ak tisuća. Nije točno. Znači, da su svi oni... 196 je Komšić, 130 je Čović i sad još ovi 30-40. Još dok bude izvana, ali pazite, nije točno da ne bi pobjedili. Krivi smo mi, Hrvati porijeklom iz Bosne i Hercegovine, koji živimo u Zagrebu, koji pivamo Ganga, Krš, Maslina, ne znam, nija, Zmija, Poskok i to, pjevamo pjesme, Gori i Borovina i to, ali smo se slabo odazvali. Znači na izbore, odnosno slabo smo se prijavili na dopisno glasovanje u Zagrebu, ima, računajte, preko 300 tisuća Hrvata porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Kako to kada je u Zagrebu za gradske izbore, za gradonačelnika Milanu Bandiću, svi ti daju glasove, a ja se usudim reći da ni on nije iskoristio svoje pravo koje mu pripada, svoje demokratsko pravo, rođen je u grudama do 20 i neke godine živio dolje, što nije izvadio dokumente dvojno državljanstvo i da ima pravo, a ja vjerujem da ga ima, glasovati i izišao je glasova. Ja sam pokupio svoju djecu koja su rođena u Zagrebu. Majka moje djece je rođena tu, nedaleko u ulici Leopolda Mandića, rođena Zagrebčanka, a moja djeca su izvadila, znači, dvojno državljanstvo, osobne iskaznice i išli su glasovati na takav način da pomognem. Dobro, rekli ste krivi su Hrvati, odnosno... Krivi smo mi, da, točno je. Je li to jedina adresa odgovornosti ili je tu možda još netko odgovoran? Pa vidite, krivi su ljudi koji su bili ispred Hrvatske demokratske zajednice Republike Hrvatske, koji su bili koordinatori, znači, ja neću nikoga odgovarati, ali... Mi smo od 1995. do 2000. godine naselili u Republici Hrvatskoj Hrvate koji se nisu imali gdje vratiti, znači koji su bili protjerani sa svojih imanja, kuća i svega, svojih gradova i općina u Republiku Hrvatsku. Ono što je kontroliralo Ministarstvo obrane, preko 75 tisuća Hrvata. Od tih 75 tisuća do 2000. godine bilo je 16,5 tisuća djece do 18 godina. Nije dobro. Vi imate iz 55 općina u Kninu, znači 8616 je bilo 99. godine. Ne mogu se složiti s vama, ne mogu se u potpunosti. Dakle, to je jedan dio odgovornosti koji kaže, dakle, ta jedna podijeljenost hrvatskog biračkog tijela koje, dakle, nekako je realno proceni trebalo doći do zajedničkog nekakvog kandidata, zaključujući da će biti naglasani i tako dalje. Međutim, zar nije odgovornost Hrvatske države tu presudna u cijeloj ovoj priči, zar ne bi Hrvatska država trebala, pošto i međunarodnim ugovorima je ona tu jamac
ostvarenja. Ne jamač, nego je potpisnik. Tako je, ona bi trebala, dakle, štititi interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini kao suverenog naroda, a na ovaj način dozvoliti da se ovako jedno preglasavanje dogodi bez da je uslijedila ikakva reakcija, ne sada uoči izbora, nego je to trebalo već možda mjesecima ili godinama prije ovog izbornog ciklusa riješiti. Za ne bi hrvatska država tu trebala odigrati presudnu ulogu za rješavanje tog problema. Onda vi mene niste dobro razumjeli. Mi od 2000. godine nemamo državnika. Imali smo 15 godina, znači 3 mandata predsjednike, najveće veleizdajnike u Republici Hrvatskoj. Stipu Mesića, Stevu Mesića i Ivu Josipovića, znači 15 godina. Današnju predsjednicu za koju se ja glasovao i podržavam i sve ostalo, međutim, to je lijepa priča. Što smo napravili? Imali smo mi mehanizme da napravimo u zadnje 4 godine i da se pripremimo. Danas već treba početi raditi za iduće 4 godine. Sad je situacija takva kakva je. Nema koristi plakati i kukati, ali se krivim nas koji smo imali svoje demokratsko pravo po zakonima i po svemu. U mojoj rodnoj općini Posušju, koja je 99,9% Hrvatska, izišlo je 31% na glasovanje. A kako to tumačite da onih 70% će biti najgorljiviji govorit ne volja ovo, ne volja ono, iseljavaju se ljudi, pa nek se iselilo, otišlo u Njemačku, u Irsku i to 2000 ljudi, ali di su ostale? 21.000 stanovnika ima, ne znam, izišlo je 4.500. Prema tome, matematika je tu čista. Mi smo najprije, mi trebamo odraditi ono, da li smo mi odradili ono što smo trebali, a onda kriviti druge. To je drugo što hrvatska vlast se postavlja podanički prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, sve moguće vlade od 2000. godine do danas, jer kad je bio živ predsjednik Franjo Tuđman, on je imao osobu zaduženu za Hrvate, BiH, jedina jedna osoba, nije imao nikakva drugog ureda, ništa, to je ratni ministar obrane Gojko Šušak, tako je. U tom čovjeku je imao za sve moguće i do 2000. godine HDZ Bosne i Hercegovine i HDZ Republike Hrvatske, to je bio jedan HDZ, to je bila kćer HDZ-a Republike Hrvatske, oprostite. 2000. godine kadar kojega sam ja tada predlagao, znači Ante Jelavić, on je rekao nama ne treba više Zagreb i Zagreba nama ne treba voditi politiku, pa eto vidimo kako je on završio sa svim tim, povukao vojsku, raspustio vojsku, proglasio sam upravo, ja sam ga podržavao u svim tim projektima, vidio sam da ode naopako i otišlo je naopako. Znači, problemi su nastali odmah smrću doktora Franje Tuđmana, predsjednika svih Hrvata. Naša današnja predsjednica, ona je predsjednica svih Hrvata i glavni grad svih Hrvata, jednom zauvijek moramo znati je Zagreb. I hrvatski narod ima samo jednu domovinu Hrvatsku, a to je drugo što živi u dvije države. Oni lamantraju, pričaju dolje ti političari, ne znam, nije. To sam vidio, žalostilo me na zadnjem predizbornom skupu. U Mostaru jednom riječi su spomenuli usput onako, Franju Tuđmana, Gojka Šuška više nitko ne spominje. Čovjek koji je 10 godina izgorio, izgarao, izgorio, dao sve od sebe da bi ostao i opstao hrvatski narod na prostorima Bosne i Hercegovine, da bi hrvatski narod se obranio, a isto tako tražio je poslije rata da živimo kao susjedi normalni sa ostala dva naroda. Pa nemojmo kriviti sada tu zašto se Bošnjaci tako organizirali. Mi da smo se organizirali, da smo izišli, 80% izlaska imao bi Dragan Čović ili nije bitno, Mate Matić, preko 300.000 glasova. Znači, uvijek počinjemo od sebe. Što sam ja napravio? Ja sam napravio da sam u svojoj kući braću, sestre, neviste, zetove, mojih 6 djece i ja 20 glasova u kući. Majka koja je bila teško bolesna... U redu, čekajte to, stanite malo. U nedjelju, odnosno u nedjelju navečer prvi rezultati izbora prijevremeni. U ponedjeljak ujutro čujem izjavu predsjednika vlade Plenkovića, koji kaže da će Hrvatska i dalje njegovati prijateljske odnose sa Bosnom i Hercegovinom. Ali o kakvim se tu prijateljskim odnosima može razgovoriti ako je izvršen ovakav jedan neprijateljski čin od strane bošnjačkog dijela birača u Bosni i Hercegovini? Pa tako vam govore diplomati. Znači, Hrvatskom se upravljalo nekada iz Beograda, sada iz Brisla. Kakva je razlika tu? Nikakva. Znači, Bosna i Hercegovina se sada ravna iz Ankare, to je ili ne znam i ja iz Teherana, a Hrvatskom se ravna iz Brisla. Prema tome, da li će se jednog dana hrvatski narod opameti, najprije u Republici Hrvatskoj, izabrati ljude koji će na prvom mjestu slušati bilo svoga naroda, provoditi volju svoga naroda
i ono što treba služiti svome hrvatskom narodu. Mi nemamo li, takve političare. Je li izbor Željka Komšića zapravo slom hrvatske državnosti u Bosni i Hercegovini? Ja sam rekao, nije svako zlo, neka narod malo osjeti to Željka Komšića, pa će njegove neke velike ovlasti, on nema velike ovlasti. To je što se tiče imenovat će veleposlanike, pa i ovi naši dosadašnji imenovali su sinove od Baša, Kosovaca i sve ostalo. Niti jedan hrvatski branitelj nema da je imenovan bilo gdje za konzula Bosne i Hercegovine ili za veleposlanika. Od naših toliko branitelja imali smo preko 55.000 branitelja Hrvatskog vijeća obrane, ja ni jednog ne vidim, dovodili su ljudi kao da nema, uvozili iz Zagreba ljude koji su, ja nemam ništa protiv nikoga, ali ja samo govorim činjenice, postavljali za veleposlanike, prema tome Željko Komšić će postaviti sada najvjerojatnije opet bliske sebi, ali vjerujem da neće toliko odirati, da neće birati Hrvate, nego da će postaviti ponovo, ali ljude koji su možda više jugoslavenski nastrojeni, međutim i ovi do sada su dobro jugoslavenski nastrojeni koji su sada bili i ima, on je kao vrhovni zapovjednik hrvatske komponente oružanih snaga Bosne i Hercegovine u tom zajedničkom združenom zapovjedništvu i tu se neće puno ništa promijeniti, ja vjerujem da tu nema koga mijenjati od tih kadrova, jer nedavno je bio natječaj prijem znači od pripadnika hrvatskog korpusa što pripada i nije se prijavio dovoljan broj. Prema tome i tu imamo otvorenih novih radnih mjesta, a nisu se prijavili iz razloga. Dobro, što je po vašem mišljenju hrvatska vlada trebala recimo unazad nekoliko mjeseci ili možda zadnju godinu, dvije učiniti pa da pokuša ovako stanje na neki način sanirati? Hrvatska vlada ne u neke zadnje, nemojmo gledati u zadnje dvije godine. Od 2000. godine do danas ide naopako. Treba se vratiti Tuđmanu, Tuđmanove politici. Pa predsjednik Franjo Tuđman je bio vizionar koji je znao kako riješiti trajno pitanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, odnosno i ostala dva naroda. Prema tome, najbolji projekat kojega smo imali, to je Hrvatska Republika Herceg-Bosna, pa šta fali, proglasit ćemo Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu ponovo ako treba. To je jedino rješenje da se riješi ako Republika Srpska ima, svi oni štite interese Republike Srpske, vidjeli ste da Dodik... Kako se može proglasiti pa vidite, Republika lako, još uvijek nije nikada Sabor Hrvatske Republike Herceg-Bosne nije raspustan. Prema tome on je samo kao fol ugašen. Vratiti sve, imamo iskustva u tome, jednom smo pravili, sad bi drugi put. Postoje li neka razmišljanja planovi tom pravcu? Ne znam ja, da li ovi sadašnji političari, ali ja razmišljam, ja imam podsvijesti, znam što, kako smo radili prije, tako bi napravili dalje, ali dozvolite, da li je jedan do sadašnji član predsjedništva hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, da li je moj kadar kojega sam ja, moram priznati, malo sam se u njega i razočarao kasnije, Ante Jelavić stavio hrvatski barjak, odnosno hrvatskog zastavu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini u predsjedništvu, što ne, bio je pod onim, ne znam, nija zvjezdicama tamo koje dobro blještaju i sve ostalo, a vidite, Dodik kaže, ja ću, neću ući u zgradu predsjedništva ako neće biti tamo zastava, odnosno barjak, takozvane Republike Srpske. Prema tome učimo nešto i od njih. Sva sreća što se nikada neće moći dogovoriti, prijeti opasnost. Znači, Dodik sa ostala dva člana predsjedništva, to znači sad, mi ćemo sada ovisiti sudbina hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine jednim dijelom u predsjedništvu o raspoloženju i kako će ići Milorad Dodik. Doduše, on je Hrvat, on je blizu meni susjed, on je bliže meni Posjeću nego što je Tomislavgradu, on je rodom iz Studenih Vrila, samo je promijenjeno zadnje G i K. On je Dodik, njegov djed je bio žandar, kad je došao iz Crne Gore poslije 45. onda je, ovi gore su se na njega malo susjedi ljutili, jer svi su naši dolje bili, vrlo malo je bilo u partizanima, svi su bili vojska nezavisne države Hrvatske, bili u ustašama, on svom mjestu vidio je da nije dobro došao tu kao žandar koji je bio dolje po Crnoj Gori, ne znam nija. Njegov djed je otišao u Derventu, njegov djed je oženio pravoslavku, prišao na pravoslavnu vjeru i on ima tri sina, znači jedan od ta tri sina je Dodigov otac, promijenili su prezime Dodik u Dodik i njegov djed je dolazio dok je bio živ uvijek u Studenom Vrilu, kad je tu odrastao i živio do svoje 30. 40. godine. Znači, on je porijeklom Hrvat. Kao što je sada buduća predsjednica takozvane Republike Srpske, ona je isto Hrvatica. Znači, po majci je Hrvatica, a po ocu pa su se raspisali njihovi mediji, prema tome mi imamo sad jedno, dva svoja člana. Proradit će u njima hrvatska krv,
Evo, kao što u Šešelju još nije proradila, ali možda će u njegovu sinu, i ovaj Hrvat. Koju to politiku vodi Bakir Izetbegović i to aktualno bošnjačko vodstvo? Njihova se politika zna. Je li to neka pravcu neke islamizacije, da li to su neki tursko-bošnjački interesi, u kom pravcu, dakle, što oni zapravo žele napraviti sa Bosnom i Hercegovinom? Pa što, on vodi politiku svoga oca. Znači, politika je bila jasna njegova oca Alije Izetbegovića, on nastavio tu politiku i svi ti koji su, znači, sada na ovim izborima glasovali za gospodina Komšića, Komšić je dobio glasova više nego što je dobio njihov predstavnik koji je izabran član predsjedništva ispred SDA, znači SDA, ti ekstremisti u SDA su glasovali za Željka Komšića, ne dozvoljeći hrvatskom narodu jer ga toliko mrze, čast časnim poštenim ljudima, među njima ima poštenih, trezvenih, pametnih ljudi. Dobro, ali šta li hoće Džamahiriju napraviti? Pa oni žele, vidite, vi morate znati, oni su htjeli i od 90. do 2000. godine napraviti jednu malu, ne znam, nija tu muslimansku državu, zato su dolazile te sve arapske zemlje, ulagale velike novce u srcu Evrope. To nisu dozvolile Sjedinjene Američke Države, prepoznale su i zato je potpisan Vašingtonski sporazum, ali Vašingtonski sporazum kojeg više nitko ne spominje, kaže federacija da, ali konfederacija sa Republikom Hrvatskom. Tko to više spominje? Nitko. Potpisali smo iza toga sporazum Splitski gdje smo pomogli, znači ne možete ratovati protiv sviju jer mi smo bili u malobrojni. Znači, zahvaljujući tom sporazumu Tuđman i Izetbegović, mi smo oslobodili okupirani teritorij, znači tamo gdje su Hrvati bili većinski u strukturama vlasti, oslobodili smo preko 24-25% teritorija je držalo Hrvatsko vijeće obrane, pomogli smo armiji Bosne i Hercegovine da Bihać ne doživi sudbinu Srebrenice. Što smo trebali više napraviti? Šta smo trebali dan danas čuvati te čuke, gori biti po tim brdima, pa mi smo stari i ostarili, a ko bi poslao sada ove mlade da idu braniti sve ostali. Hvala Bogu da je došlo do mira, taj nesretni rat nije trebao ni biti, a ako ne možemo zajedno, vi ne možete sa svojom suprugom, znači idete se lijepo, šta kome pripada, podijelimo i sve ostalo. Ja sam zadovoljan na ovim izborima da je Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine u središnjoj Bosni, tamo gdje je teško, Zapadna Hercegovina, Alija je predsjedniku Tuđman nudi, evo, Zapadna Hercegovina odvoji i sve ostalo, ali oni bi se proširili na središnju Bosnu, Lašansko-Lepeničku dolinu. U središnjoj Bosni ovog puta smo polučili rezultate bolje nego ikada od 2000. godine, ali dozvolite da kažem, zahvaljujući samo što je listu Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine vodio zapovjednik trećeg zbornog područja general Ilija Nakić, on je bio zapovjednik u hrvatskim snaga kada smo oslobađali Drvar, Grahovo, Glamoč, Mrkonjić grad i to, i on je povukao svojim imenom i prezimenom preko 4,5-5 tisuća glasova više i na zadnjim izborima smo imali 7, SDA imao 8, HDZ 90 imala 1, to je 8-8 i tako je formirana vlast. Ovog puta, znači, postoji mogućnost da mi imamo Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine 10, HDZ 90 ka 1, 11, a SDA ne znam koliko će biti. Željko Komšić je mobilizirao te bošnjačke glasove na platformi. U kampanji je govorio kako Čović namjerava zajedno sa Dodikom zapravo neko novo Karađorđevo podijeliti Bosnu i Hercegovinu, racijepkati i tako dalje. Ma nije on njih mobilizirao, nije točno. Njih je mobilizirao Bakir Izetbegović koji je stvarni gazda, znači većini. Dobro, je li na toj platformi su ljudi pokrenuti? Tako je u Bosni i Hercegovini i njih je mobilizirao Bakir Izetbegović, a sve kontrolira... Postoji nekakva takva spona Dodika Čovića. Tako je, sve kontrolira Erdogan. Zašto država Hrvatska? Znači, mi smo zakazali na svim nivoima, od ureda predsjednice do ureda predsjednika vlade Republike Hrvatske. Što mene nisu čovjeka koji je bio produžena ruka, Tuđmana i Šuška, za sve. I dobro i loše, pa nek meni pripišu sve loše, nek oni uzmu sebi dobro od 90. do 2000. godine. Ma nema čovjeka koji bolje poznaje sve to, koji poznaje gdje smo naselili svakoga čovjeka imenom, prezimenom, adresom, gdje se nalazi u Republici Hrvatskoj. Vjerujte mi, ja bih skupio 100 tisuća glasova samo u Republici Hrvatskoj. Sve bi te digao po kafićima koji se kunu u prsa, ali ruka je na srcu kad se
piva lijepa do, naša. A oprostite, a u Mostaru od svih tih dužnosnika i predsjednika HDZ-a BiH nisam vidio da drži ruku na srcu kad se svira lijepa naša. Dok je bio živi predsjednik Tuđman i ministar Šušak uvijek je bila ruka na srcu. To je toliko koliko oni poštuju. Oni gledaju samo sebe, većina tih naših političara, zato jesmo tu gdje jesmo. Koji su namjere Dodika? Hoće li se dogoditi odcjepljenje Republike Srpske? Pa nek se odcijepi, što? Što mislite? Pa ako ne može ostati Bosna i Hercegovina ovako kao što je, znači ono što sam rekao malo prije, tu se moraju dogovoriti oni između sebe, ne možemo mi odavde upravljati kako će oni se dogovoriti i to. Mi moramo imati prave čvrste predstavnike hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ali narod mora promijeniti veliku većinu sadašnjeg vodstva, jer su imali priliku, predugo su na listama, nisu napravili ništa, nisu uspjeli, znači narod neće da glasuje, neće da iziđe na izbore zbog tih jednih faca za koje su upozoravali sve ostalo. Koliko su stavili branitelja? Da sam ja sastavljao listu, vjerujte mi, napravio bi čudo, ali ako proglasi oni, znači pripoje takozvanu Republiku Srpsku Srbiji, mi ćemo proglasiti Hrvatsku Republiku Hercegovinu, ako ja budem u prilici, primjera govorim, to je moja vizija, i pripojiti Republici Hrvatsku, ako ćemo se zadati, ali to neće dozvoliti međunarodna zajednica ni jednima ni drugima, nama je suđeno da živimo zajedno, da se razvijamo dobrosusjedske odnose i da živimo kao što smo i živjeli prije. Taj nesretni rat je donio te nedaće jednima, drugima i trećima, međutim, moramo biti ravnopravni, a ne da bude hrvatski narod potlačen. Ja dok budem živ, zalagat ću se samo da bude jednako pravan hrvatski narod, da ima ista prava kao što imao i ostala dva naroda, Bošnjaci i pravoslavci. Je li Hrvatska demokratska zajednica, koja trenutno je noseća stranka vlasti u Hrvatskoj, dorasla ovim izazovima kojima se nalazi Hrvatska? Evo vidimo, dakle, sprema se taj vukovarski prosvjed, ljudi su nezadovoljni djelovanjem pravosudnih tijela u Hrvatskoj. S druge strane, evo, situacija oko izbora u Bosni i Hercegovini, dakle, ta majorizacija koja se dogodila hrvatskom narodu, to su samo neki od izazova, da ne ulazim sad u neke gospodarske teme. Je li aktualna politička elita okupljena oko Hrvatske demokratske zajednice, koja je iznjedrila Kolindu Grabar-Kitarović, Andreja Plenkovića, dorasla izazovima koji stoje trenutno pred hrvatskom državom i hrvatskim narodom? Vi ste postavili pogrešno pitanje. Dorasla je Hrvatska demokratska zajednica, dorasla je program Hrvatske demokratske zajednice, a nisu dorasli, to nije nikakva elita, to su Jadi Čemer, znači većina tih političara nije dorasla, koja nam je otela stranku. Uzela nam stranku. Zašto je otela? Kako je otela? Pa otela je zato što na izborima, znači, prevarili su biračko tijelo Hrvatske demokratske zajednice koje je stabilno. I onda se kunu. Ja sam prvi prepoznao da to ne ide dobro 2003. godine, tada sam se razišao sa Ivom Sanaderom. 99% mojih kolega i prijatelja bježali su od mene kao da sam gubav. Nisu htjeli sa mnom popiti kavu kad sam upozoravao da će nas odvesti Ivo Sanader naopako. Da bi čekali 5 godina, 6 i 2010. godine završio je tamo gdje je završio da bi ju zabravio. Ja sam tada upozoravao da je dobro, to... Dobro, što je danas? Pa danas, je danas situacija to? Ništa nije bolja. Danas vi imate u vrhu HDZ-a, koga imate od utemeljitelja? Nemate nikoga. Znači, treba se vratiti Tuđmanu, ja još ponavljam. Tuđmanu i Tuđmanovoj politici. On je bio vizionar. Treba vratiti ljude, sve one koje su potjerali iz Hrvatske demokratske zajednice. Ja sam običan član, ali ne dozvole mi da mogu se kandidirati bilo gdje, ma ni na mjesnom odboru. Znači, ne mogu oni mene, mogu izbaciti iz HDZ-a, HDZ iz mene neće izbaciti nikada ona tri slova. Međutim, HDZ, ja ga govorim, za mene neprepoznatljiv. Stranku su preuzeli ljudi koji su se do jučer učlanili. Pa nazad 2-3 godine se učlanio sadašnji zamjenik predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ja neću govoriti o njemu, o njegovim nekim kvalitetama i sve osobe. Ja nisam čuo za njega, o tim nekim velikim političkim kvalitetama. Pa ja da, ali ovaj... A šta je napravio za Hrvate Bosne i Hercegovine? Pa kilo orašaka nije dao nikome i on je sada bio kao predstavnik, glavni, on je zauzet oko izbora, samo je napravio nered oko toga, a neka se pojavi on. A drugo, svi ti naši političari, njihova prava snaga bi se vidjela kada bi oni sada ne ići pod krilom Hrvatske demokratske zajednice u Republici Hrvatskoj, nek idu kao nezavisni, znate koliko će dobiti glasova? 10, 15 možda, ali njihove supruge neće glasovati za njih, jer ja poznajem dobar dio tih supruga, one kažu, ma moj suprug nije za politiku i sve ostalo, ovako u šali kad se šalimo, ja mislim da prije meni dale glas,
nego njima što se tiče političkog gledanja, jer su državotvorne. Dobro, ajmo malo skinirati, dakle, nakon Sanadera, ne, Jadranka Kosor, to je jedno kratko razdoblje, onda dolazi Tomislav Karamarko, da, i šta je napravio? Ne, i sad Andrej Plenković. Kako? Jedan i drugi su napravili veliku grešku što su prekinuli suradnju sa Mostom. Pa nama u budućnosti, ja sutra kada bi bio u prilici, kad bi postao ušao u predsjedništvo, bio pod predsjednik stranke, žestoko bi se zalagao, pa zar nije prirodno nama, kakva je razga između Mira Bulja, pripadnika 4. gardijske brigade, i Ljube Ćesića Rojsa, pripadnika specijalnih snaga, odnosno kasnije južnog bojišta, i sve što sam obnašao, nikakva, mi smo bili zajedno braća po svemu i po oružju i po svemu, razmišljamo jedan i drugi za dobrobit hrvatske države, hrvatskog naroda. Kakva je razlika između Bože Petrova koji je rekao i mene da ne bi nikada primio kao nekog državnika ovoga Komšića, a vidjet ćete kako će ovi naši primati i sve ostalo pozivati, kao što je to činio veleizdajnik Stipe Mesić i Ivo Josipović. Prema tome, nema nikakve razlike. Mi moramo se dozvati pameti, ništa da Pupovac određuje kuda ta Hrvatska treba da ide, kakva ona treba da bude. Oni kao manjine neko uživaju prava, sva koja im pripadaju po zakonima o manjinama, ista prava kao što ima Hrvat u Subotici, u Beogradu, i to ni više ni manje. One da nas ucjenjuje, pa svaki njegov dolazak u vladu je 200-300 miliona, banči i ovamo, i onda se digne cijela država da ga prokinulo nekom škriljkom limune. Ja da sam znao da su tako limuni ubojiti, ja sam vodio logistiku u Domovinskom ratu, ne bi nikada onda nabavljali to oružje, ni metke, ni projektile minobacačke. Mogli smo dobiti bitku i rat sa limunima. Postoji li u Hrvatskoj ili recimo unutar Hrvatske demokratske zajednice ta neka kritična masa ljudi koji bi bili spremni u jednom trenutku krenuti pravcem ovih ideja koje vi sada govorite? Pa postoji, evo, ja sam spreman, znači na sve izazove spreman sam, ali to mora narod prepoznati ono što ja govorim, glasovati, dati mi glas, jer cijena demokracije je takva kakva je. Odvojite Hrvatsku demokratsku zajednicu od tih kvazi političara za jednokratnu upotrebu. Znači, nije to njihova čačevina, nije to njihova ostavština. Znači, treba se vratiti Tuđmanu. Tuđman je znao kakva je treba Hrvatska da bude u idući 50 godina, projekti koje je zamišljao. Znači, ostvarili su svi projekti. On je razmišljao da Hrvatska uđe u euroatlantske integracije, ušla je. Znači, mi smo članica NATO-a. Da uđemo u Europsku uniju, ušli smo. Da Hrvatska bude slobodna, samostalna i suverena. E, tu niti smo slobodni, ni samostalni, suvereni, jer s nama vladaju manjinci sa svoja tri glasa, odnosno topnici koji su pucali iz visokokalibarskih topova, znači topova 130 i haubica 155, a to je gospodin Horvat koji je bio 2-3 mandata zastupnik u Hrvatskom državnom saboru. On je danas, ne znam, tamo do ministar u nekom ministarstvu, ne znam ja u kojem je, Mile Horvat. Umjesto da ga se procesuira za to što je vršio agresiju na Republiku Hrvatsku, što je tu kao posjek, koliko ljudi od to i njegovih topničkih projektila poginulo je sve što. Dok to ne napravimo, znate kad ćemo napraviti? Kad na čelo Hrvatske demokratske zajednice dođe vojnik, a mi onda vojnici, branitelji, ujedinimo se i tučemo svi u jedan čavao, znači damo povjerenje tome čovjeku, jedino će tada biti Hrvatska procvjetati i biti će puno bolje. Dok danas imamo da se Hrvatska upravlja iz Brisla, ja tome ne vjerujem, ali ne dam na stranku. Je li Tomislav Karamarko bio takvog? Pa Tomislav Karamarko, ja njega dobro poznajem, neću ovdje o njemu puno govoriti, međutim, njegova najveća greška je što otišao sa veleizdajnikom Stipom Mesićem, prema tome imaju priliku ostati na pravom putu 2000. godine, ali Tomislav Karamarko, što se tiče polovice ove, mogu se skriti iza njega što se tiče državotvornosti, hrvatstva i toga, on je iz dobre hrvatske obitelji, njegov otac Martin, i ovom prilikom ga pozdravljam, koji ima 93 godine, mi smo radili zajedno u Croatia busu nekih 7-8 godina, bio mi i kondukter, tako da poznajem i pozdravljam dobro velika hrvatska obitelj. I Tomislav Karamarko izgubio svoja dva strica u borbi za nezavisnu hrvatsku državu koji su stradali negdje, meni je Martin govorio, kad smo bili u Blajburgu, tu gore u šumi, ne zna ni on, a i on je prošao križni put. Tako da iz dobre hrvatske obitelji, vjerujte mi, sigurno osjetio je na vlastitoj koži, a grešku napravi svako od nas, on je priznao tu grešku,
da otišao s Stipom Mesićom, da je bio zaveden, mlad, nadobudan, mislio da to ide dobro, međutim, kad je uvidio da je, ide naopako, onda je napustio taj brod, nije više bio s njime, onda se priklonio Ivi Sanader, koji ga je stavio na čelo SOA-e, odnosno kasnije ga stavio za ministra unutarnjih poslova, to su greške. Onda je on povukao sebi dobar dio, znači većina tih naših političara pravi kadrovsku grešku. Vi zaposlite puno... Je li Milijan Brkić bila ta njegova kadrovska greška? Najveća. Zašto? Pa zato što ja sam osjetio na vlastitoj koži, znači, ali neću, ovo nije, ne bi trebala biti tema o Milijanu Brkiću. Ja mu nikada, nikada, dok sam živ, ja i moja djeca nećemo oprostiti, 2008. godinu, kad je upao kao najvećem klošaru trojici hrvatskih generala, generalu Ljubi Ćesiću Rojsu, generalu Rahimu Ademiju i generalu Antonu Jeričeviću, našem načelniku veze hrvatskih snaga, stroženom brigadiru Jozi Ribičiću, zapovjedniku 126. brigade, brigadiru Roku Mijiću, i da ne nabrajam dalje, kad je upao tražeći topničke dnevnike, tražio je topničke dnevnike, kojom je bio na čelu toga tima za haške istražitelje, izmislili su topničke dnevnike, tih topničkih dnevnika nije bilo nigdje, upali u stanku najvećim razbojnicima i svemu ostalom, čak u mojoj zgradi su tražili od Nikice Valentića i moj stan, moju zgradu je gradila Niva Inženjering, išli su dolje, znam ja ime i prezime te ljude koji su upali i sve ostalo, i tko je bio na čelu, znači tražeći topničke dnevnike, a znali su da ne postoje i što je proživjela moja obitelj, moja djeca, ja mu to neću oprostiti dok sam živ. Znači, on je za mene vele izdajnik, on ne može predstavljati hrvatski narod i on ne može biti uopće član Hrvatske demokratske zajednice. Nikako njegov veliko hrvatstvo, to što se busa, di su im Žakline i njegova i bratova, a sve ostalo koji je pobjegao, radio je Knauf u Australiji, pitajte ljude šta je radio, pobjegao je 92. godine brat mu da ne brani Hrvatsko, odnosno Hrvatsko vijeće obrane, da ne ide u rodno mjesto Klobuk, da ne bi išao na ratišta, pobjegao u Australiji, sad kažu tobože došao kao bogat. Pa kakav bogat, to je od tih reketa koji ovdje peru novce i uzimaju poslovni prostor, ali ova emisija ne bi trebala biti o njemu. On samo, ja odgovorno tvrdim, pod moralnom i krivičnom odgovornošću, ne može predstavljati hrvatski narod, niti u Republici Hrvatskoj, niti hrvatski narod iz Bosne i Hercegovine. Nemojte lupati jer se odjekuje. Pa neko odjekuje. Samo još jedno pitanje, dakle sad ova afera, ovo se ti SMS-ovi, pa ona istraga o toj nekoj prostituciji, je li to sad onda, je li to sad počelo odbrojavanje Milijanu Brkiću? Kako to ja ne znam, ne zanima me uopće, Milijan Brkić me ne zanima, rekao sam, ja mu oprostit neću za te topničke dnevnike, jer njegova lijeva i desna ruka, Darko Divić, koji je rodom Imoćan iz Glavine, koji je završio fakultet negdje 93. godine u Beogradu, čiji su roditelji bili u Njemačkoj, taj je bio na čelu krim policije u Heinzovoj. Taj je mene progonio, znači on je bio na čelu tog krim policije u Heinzovoj, a Irena Jurišić, koja je rođena iz Srednje Bosne, iz Viteza, ona je bila, što se tiče te ženske osoba, znači koje su pretresale suprugu, ona je poslala svog predstavnika, a najviše me srce boli, i to moram reći sad ovdje, neka zna sveukupna hrvatska javnost, kad smo došli kod tadašnjeg Lazara Pajića, upamtite, koji je mrzio Tuđmana iz dna duše, u glavnog zamjenika glavnog državnog odvjetnika, onda je meni Lazar Pajić, odnosno tada taj Darko Divić rekao, on je kum, njemu je kum Ivica Tolušić, načelnik policijske uprave Zagrebačke, pa Splitsko-Dalmatinske, to sve kadrovi Milijana Brkića, da kod mene postoji dokumentacija koja je povezana sa ubojstvom Ivane Hodak Tome. To me je pogodilo najviše, jer je Ivana Hodak ubijena prije. A ja sad pozivam policiju, ravnateljstvo policije, ministra unutarnjih poslova, Andreja Plenkovića, predsjednika Hrvatskog sabora, izvolite iznova istražite tko je ubio Ivanu Hodak i tko je ubio Ivu Pukanića i tko je ubio Dedića, direktora Promde i banke. Možda ćete doći do pravi ubica, jer zašto? Naš s ovog siromačaka, nije on ubio Ivanu Hodak, nego je očito Ivo Pukanić saznao o tome sve pravu istinu koju je mislio pisati, brže bolje su onda rokli i njega. Prema tome, to je sena mještaljka, a tko je tada bio u SOA-i radio, tko je radio u policiji, tadašnji ministar unutarnjih poslova bio je Berislav Rončević, on je otišao, smijenjen je tada kad se desila ta ubojstva. Oprostite. Karamarko je došao. Karamarko je došao poslije ubojstva. Znači, Ivan je Hodak, dva dana poslije ubojstva, ali tada je bio, a ravnatelj policije je bio
Marijan Benko, sve bivši udbaši i kosovci, a Milijan Brkić Karamarko su bili u SOA-i. Prema tome, da ima snage i hrabrosti, to bi trebalo istražiti ponovo, saznala bi se prava istina. I upamte, Promdej Bank, vlasnik Promdej Banke. A ne, da ne govorim više još... Sviđa se i Brahim Dedić, ubili su tako ga je, tamo. Brahim Dedić. Drašković, ovaj, bilo je tako poslovnica. Je, i drugo, pa vidite, tko je reketario, tko je istu kao ovoga Galinca? Pa oni, valjda, koji su s njime mutili te dionice i dan danas mute i reketarili, najprije vas istuku, pa vam pošalju, daju vam kao osiguranje policiju da vas čuva, da znaju gdje se kretate, i onda vas reketare, morate davati njima dio sredstava. Prema tome, o Milijanu Brkiću bi se dalo puno emisija. I meni ljudi, neki upozoravaju, dolazili su doma i kažu, ne spominji njega, pa ne znaš koju on mafiju za sebe ima, oni su spremni likvidirati, nema toga u Hrvatskoj koga oni nisu spremni kao ti njegovi ljudi likvidirati. Ja kažem, ja ih se ne bojim, ali će ostati istina iza mene. Pa ja u autu imate one kineske male kamere, znači snimam, jedna naprijed, jedna nazad, uvijek, to je neprimjetne kamerice, snimam svako ko se vozi iza mene, navečer na kompjutor stavi na hard disk, imam 2 gigabajta, terabajta. Ovaj, stavio sam i to snimam, skidam, svatko ko se pravi, brati, pa prema tome ako me likvidiraju, neka će netko možda doći pošten pa će znati i istražiti kod toga svega, a ja i se ne bojim. I taj čovjek koji me pozvao, išli smo u Trnovčicu, šetali po nekim livadama tamo da mi to priopći, kaže, pazi se jer su spremni, ta njihova ekipa, kao oko te ekipe, tu još, da ne spominjem tu malog Vicina i ostalu klapu kad se ja njih prozivao, ovaj, oni su ti spremni ubaciti djeci ili da im podvale drogu ili da ih drogiraju ili da nešto napravi, e, to neće dirati. Pa ja sam vojnik, nisam ni ja za bacit, nego da ne pucam ni ja iz prazne puške. Znam ponešto o vašim, eto, nekoliko sekvenci vaših ovaj, pravosudnih putešestvija. To onako podsjeća pomalo na onoga, na ono kafkijanski onaj proces, na onoga Jozefa K. Prošli ste nekoliko iscrpljujući sudski procesa. Kako kad to sada sagledate, sad te, naravno, koliko možete uopće o tome ovaj, govoriti, kako bi to objasnili, otkud tako, toliki fokus pravosudnih hrvatskih tijela da se bavi s vama, ne, osudili su vas tamo zbog ovoga neka pomoć oko hrvatskog dragovoljca, to ono baš ne zvuči kao nekakav opaki kriminalni čin. Ma nema tog kriminalnog čina, ali oni meni ništa ne mogu. Oni su htjeli mene na takav način ucijeniti da me reketare, znači da ja šutim se, ja sam govorio i govorit ću istinu. Ako ima bilo gdje da je Ljubić Ješćurović, mnogi pričaju, pa i za ove izbore su sada rekao jedan, to ću reći kasnije, ovaj, da mi je kavu netko platio, neka me slobodno streljaju. Međutim, oko toga sve što sam radio, radio sam časno i pošteno, na sudu sam priznao da bi ponovo, kako dođe na vlast, radio to isto. Ja sam u svojoj obrani Vrhovnom sudu napisao, tada, da će me osuditi, kad me osudila Mihajla Grahovac, provjerite tko je Mihajla Grahovac, njene korijene, da li je to iz Pupovčeve liste kvote, a njen suprug je odjetnik koji bi imao odjetnički ured sa Matićem pokojnim Madunićom. Znači, i tada su meni pokojni Madunić, eto, umro je prije toga, rekao, teško da ćeš biti oslobođen, veliki je pritisak da te se osudi. Ja sam znao odakle dolazi pritisak, to sam u svojoj žalbi napisao da pritisak dolazi, tada sam spomenuo Višeslavu Kojića, tada sam spomenuo Gopca, znači iz Hrvatskog rukometnog saveza, tada sam spomenuo Milijana Brkića Vasu i tada sam spomenuo i Karamarka. Zašto sam to spomenuo? Jer su obećali, ako mene Mihajla Grahovac osudi za te, tu su bile i plastične čaše i sve ostalo, otpis dugova hrvatskom dragovoljcu koji se hranio našim objektima od 1994. godine, kad ja nisam bio pomoćnik, ja sam bio na južnom bojištu, potpuno glupost, meni su podvaljivali spise, znači upravo ove afere SMS-a tako su meni pripremali tamo dokumentaciju koja ne postoji. Nigdje u Ministarstvu obrane je podvaljivali lažne dokumente, temeljem tih lažnih dokumenta mene je sudila sutkinja Mihajla Grahovac, ali je njen suprug. 2 mjeseca nakon što su mene osudili, znači direktor i većinski vlasnik tadašnje Karlovačke banke, Sandi Šola, podnio ostavku na mjesto predsjednika Hrvatskog rukometnog saveza i on je, suprug od Mihajla Grahovac, postao predsjednik Hrvatskog rukometnog saveza. Taj spis postoji sad je u Ustavnom sudu. Ja sam napravio tužbu, ja sam kaznu odležao, znači Ustavnom sudu, ali će to završiti najvjerojatnije pred Evropskim sudom,
znači u Strasburu i tamo će dobiti bitku, ali važno je da ostalo točno ono što sam ja rekao, sada sam prikupio sve dokumente kad je ovaj predložio kako su kupovali brod. Ona, njoj se žurlo tada sutkinji Mihele Grahovac jer imaju brod, u Sanadara je bilo malo vitra, u njih je malo bure, pa nitko ne postavlja pitanje otkuda tim sucima koji imaju tako male plaće, kako oni kažu, toliki brodovi, kako je kupljeno i sve ostalo. Znači, ta mafija, ja ih zovem mafija koja je bila, oni su sklanjali sve one ljude, slično ovim aferama SMS, koji su govorili istinu, koji su pokušali hrvatskom narodu i svim građanima Republike Hrvatske otvarati oči, gdje se krade najviše, kako se reketari od željeznica, kako se nabavljaju dijelovi koji nikad nisu upotrebljeni, pa se potroši 100-200 miliona kuna, kako je na kriminalan način, znači, firma Industrogradnja upropaštena i mnoge druge firme, kako su tada pokupovali, pa od Hypo Leasinga i ne znam ja kolike prostore, pa kako jedan Balavac koji je na mene ljut, što sam ga poslao na osluženje vojnog, nisam ga poslao, nego je morao ići sin Vice Vukovića, Višestava Vukovića, koji je ženio moju rodicu, meni prigovara da mi nikad to neće oprostiti dok je živ, što je išao služiti vojni rok. Zamislio takvog jednog velikog domoljuba, sin da je moje najveće krimen djelo, a on je bio kao moje dijete kod mene u kući, bio primljen bolje nego moja djeca, dolazio još dok je bio maloljetan i to, neće mi oprostiti nikad što je služio svojoj domovini Hrvatskoj. Znate di je bio na služenju vojnog roka? U Sinju, svaki vikend je mogao izlaziti i ići kod djevojke u posjeće moje rodice na Silo i zabavljati se i bude 4-5 dana, nikoga nije. Znači, samo je što je služio godinu dana za svoju domovinu Hrvatsku. Šta je bilo da iša brand Hrvatsku, osjetio mir iz barota, znoja i toga, i danas takvi imaju, evo sad su nedavno uzeli nekretnina, imaju oko 200 miliona eura, upamtite, 200 miliona eura, a hrvatski narod tako gladuje, glada im sve ostalo. I normalno, to su glavni kadrovici, jer Čači njegovu je donosio Vaso Brkić ujutro 4 sata kad je bio u SOA-i izvješća i onda su tu sklapali. Znači, ova afera SMS poruke, neće se ništa istražiti jer neće smiti doći do visokih političara oko ovih orgijanja po noći po tim koje kakvim noćnim barovima, sve ostalo. Znate kad će se riješiti? Kad dođe vojnik na čelo Hrvatske demokratske zajednice, kad hrvatski narod da da HDZ može sam formirati vlast, zato kažem trebamo se vratiti Tuđmanu, i kad zatvorimo pola državnog odvjetništva na prvom mjestu, pola sudaca od općinskog županijskog suda i pola sudaca Vrhovnog suda, kad njih stavimo iza brave, kad njihovu imovinu koja je stečena nelegalno oduzmemo, tek tada će Hrvatska procvjetati, i za takvu Hrvatsku sam se ja borio. I budite sigurni, ili ću ja u grob, pod zemlju, ali me ušutkati neće nitko, ali ću se boriti da dođe do toga. Dobro, tu smo sada prozvali puno ljudi. Nismo prozvali, istinu. Pa da, ja sad tu onda i pozivam te ljude ako žele na ovo se referirati, slobodno se mogu javiti pa možemo onda čuti njihovu verziju. Pa ja sam to napisao u svojoj žalbi Vrhovnom sudu, znači taj spis je javan, do njega može doći svatko, sad ga nemam tu, pod kojim je ka, u toj mojoj osuđujućoj presudi, neka pročitaju što sam ja napisao, ja sam to pisao, ne moj odvjetnik Željko Olujić nije htio čuti za to. Ja sam napisao i potpisao na 21 stranicu. S obzirom na ovakvu kritiku pravosudnog sustava kroz prizmu vaših slučaja, znači, je li onda ovaj prosvjed u Vukovaru pun pogodak u tom smislu? Ma to nije prosvjed. Kad bi bio prosvjed da rušimo vladu, mene je Bog stvorio da stvaramo, da gradimo, ne da rušimo. Odvojimo to. Ovo je zov onih koji ne znaju se za njihove grobove. Ovo je zov gospođa, supruga hrvatskih branitelja koje su silovane, njihovi silovatelji hodaju i kažu ružne riječi, im psuju. Pa, to je dio iste priče zapravo. Znači, to je okupljanje. Šta se čeka, šta se radi? Čekaju da pomru ti koji su počinili te zločine i da nikada ne nađemo te kosti. Prema tome ja podržavam ovo okupljanje, to govorim u svoje osobno ime. I ja ću ići u subotu u Vukovar. Ja bio niko, ni starija, kad ne bi išao. Pa ja sam izgubio tamo i rodbine, rođaka,
Kovača, pokojnog Mate Kovača, sina koji je bio direktor pošte, on je, njegove kosti su naše sahranjene na Mirogoju, znači naše su posmrtne ostatke, ali šta oni koji nisu našli? Da vi imate brata, oca, majku, sestru, suprugu, Marko Bašić, recimo njegova supruga koja je bila trudna, koji je bio sa mnom i ovom prilikom ga pozdravio, nevno ga navodno u bolnici na Rebru, tražio da ga dođem obići, nisam obišao, ali nemam kad, koliko sam tjednu, dva, tri dana posudujemo, obilazio ga je general Lucić, Marko Bašiću pozdravljam te, ali njegova supruga pričao mi je završila u Ovčari koja je bila trudna u 6. mjesecu trudnoće i da se ne znaju gdje su njene kosti tog djetešca koje još nije rođeno, ugledalo svjetlo dana. E to je zov koji mene zove, to je zov koji treba pozvati sve hrvatske domoljube, a karta iz Zagreba autobusna košta kad netko pita ko to plaća, 120 kuna. Meni će supruga spakova 5-6 sandvića, 3-4 one male jane, 0,25, to znači litru jane, idem u Vukovar, platim kartu 120 kuna, otiću i želim biti tamo, jer bi bio nitko i ništarija kad bi bio Dvolčan, e pa ja ću ići, ja neću ići. Žalim i one svoje kolege, ali ja ih se odreći neću, koji nemaju hrabrosti i snage, u ratu su bili čudo. Junaci i sve ostalo, da se boje politike. Od čega se boji? Ja se ne bojim nikoga osim svemogućega Boga. Ja sam, mene je mogao samo ukrotiti ovdje u ovom svemu, samo Franjo Tuđman, Gojko Šušak. Oni su mrtvi već davno, prema tome, upravo zbog njih dvojice, zbog moje vjernosti prijavka kojega sam pridao njima, ja idem u Vukovar, a ne ja iće još puno mojih kolega koji su samo zatajeni, koji ne vole nikakve izjave davati ni pred kamerama, znači u kamere pred hrvatskim medijima, da li to bili elektronski, bilo koji pisani, ali će ići i hoće da budu svoj narod. Ma kakav sam ja general kad moja vojska, moji pripadnici 66. pukovnije, inženjerije koja nije riješena, od njih 2312, pa bit će sigurno 300-400, doće iz Hercegovine da mene nema. Pa ja bio veleizdanik, ja još uvijek se borim za njihova prava i moram priznati. I tu mu skidam kapu. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske, isto ovo sam mu rekao kada smo bili primljeni u srijedu, ali naša tema uopće nije bilo taj okupljanje u Vukovaru. Jednom riječu predsjednik Hrvatske Vlade, znači tu moram reći istinu, nije rekao Ljubo idi ili ne idi, ja sam mu rekao ja idem. Ja bio licemjer, nitko od čovjeka kad rekao vama sa ovdje, znate, evo, gospodine predsjedniče, ja ovo ono, klanjam se kao što vi kažete, ne, ja idem, ne možemo ustaviti nitko. Ni jedne riječi nije čovjek rekao, znači tu je bio pošten i najvratnije poznaje dobro mene, ali kad je bilo da ide se rušiti vlada, to nije mjesto Vukovar, onda treba prosjedovati u Zagrebu ako idemo rušiti vladu, razumijete? To treba odvojiti jedno od drugog. Napravili su pojedini mediji tu famu da se tamo ide rušiti vlada, nikakve rušenje vlade, tamo se ide da se procesuiraju oni koji su počinili zločine i da se nađu posmrtni ostaci, oni koji se traže, a znaju za njihove grobove, ljudi koji su u Srbiji. Pa je treba platiti, nema ti novaca, pa ja bi osobno otišao kod Tedeskog stiskaga ako treba, daj novce za to da se plati i da pronađemo posmrtne ostatke tih ljudi. Evo, sinoć smo imali na našem upravnom odboru Hrvatskog generalskog zbora, mi ćemo tražiti sponzore da napravimo, podignemo spomenik onom dečku kojega je ubio pokojnik Orade. Znači, ta obitelj teško žive, sve ostalo, a taj grob gore, kad smo vidjeli, kad smo išli na otkrivanje spomenika generala Koradu, ja sam propao u zemlju, ispucale ploče unutar, voda curi, nema uopće natpisa da je taj dečko, a to su grobovi jedan preko puta drugoga na 5 metara. Prema tome tražit ćemo sponzore i ovom prilikom pozivam sve one koji se žele javiti, a ima dobrih, pravih gospodarstvenika u Hrvatskoj, pomozite nam, mi nemamo, ja od moje mirovine ne mogu, ja sam primio danas 3970 kuna, jer sam blokiran, znači od toga ne mogu ništa pomoći, ali ću tražiti dobre ljude, treba skupiti nekih 30.000 kuna, pa ja ću otići, ja sam rekao, i od najvećeg bogatuna do najnižeg, da skupimo te novce, da podignemo spomenik tom dečku. Šta je sa, bilo je sad tu nekih prijepora, hoće li generalski zbor kao prvo, nije generalski zbor, jer generalski zbor mora biti srpski generalski zbor, ne znam, bošnjački, hrvatski generalski zbor. Mi smo takvo udruga registrirana kao hrvatski generalski zbor i molim vas da izgovarate hrvatski generalski zbor. Dobro. Dakle, bilo je prijepora hoćete li kao udruga ili ćete pojedinačno kao članovi. Dakle, zašto se tu nešto Pavo Miljavac izjavljivao da nećete... Njegova izjava je izvađena iz konteksta. Na sastanku na kojem smo mi raspravljali, ali to je bila samo rasprava ovako, ali nikakve zaključke nismo donijeli, nismo glasovali.
predsjednik Hrvatskog generalnog odbora Pavao Miljavac je rekao, ja neću ići. Znači, on inače ne ide na nikakva okupljanja, takav je čovjek i to. Ali, od vas, kogod to će ići, slobodno mu odrišene ruke. Mi, kao udruga Hrvatski generalski zbor, ne možemo biti nositelji te zadaće i nismo, nitko nije od nas ni tražio. Prema tome, tu nema ništa loše. Ima ljudi koji će ići, ima ljudi koji neće ići. I ja ne bi tu sad raspravljao o imenima, ko će ići, ko neće ići. Vidjet će se u Vukovaru ko je došao, ko nije došao, a puno ljudi ne može. Ima puno razlika, nije sve financijski, imaju i bolesne roditelje, i supruge, i sve ostalo. Ima svatko od nas svojih problema, plus toga mi smo svi prišli 60. godinu, mi nismo više mladi ljudi, ali nemojte misliti da je politika utjecala, niti može utjecati na nas, ali niti je tražio predsjednik Vlade Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, nije tražio od nas ni da, ni ne. Ja tu bi bio nitko čovjeka kad bi sada govorio, pljuvao, govorio neistinu, kao što neki sada po medijima kažu, zabranio im Plenković. Nije točno. Mislim, ja još jednom kažem, ja bi bio, da je rekao, da je zabranio, ja bi mu se odmah na sastanku suprotstavio. Nije rekao jednom riječu, a ja sam upravo ovo rekao, ja Ljubo Ćesović, general Hrvatske vojske u mirovini, idem u Vukovar na okupljanje. Gospodin Ivan Penava iz mog sela Ćesića Drage, njegov djed, pokojni Pere, izgubio je dva brata i oca, ubili su mu partizani, Pere je bio ranjen sa tom ranom koja nije zacijelila, sahranjen u groblje Batin, gdje je moj otac 2 metra od njega sahranjen. On je pobjegao tada, nije mogao ostati od progona partizana i partizanskih sinova Oznaša i Udbaša. Pobjegao je najprije raditi u Jablanco, ženio Ivanovu baku Lucu, oselio Vukovar, on je živio i radio u Njemačkoj, rodio se Ante, otac od Ivana Penava, koja je časna, poštena obitelj, drugi mu stric Braco i treći Ivica, koji je izišao kroz proboj. Kad su bježali iz Vukovara, on iz mog sela, mi smo dočekali na Velesajmu, znači u Globusu, tada njih pomogli i smjestili ih, oni su inače bliža rodbina Ćire Grubišića. Ivan i njegov otac su rođeni u Vukovaru, to je jedna časna, poštena hrvatska obitelj koja je platila preveliku cijenu u Drugom svjetskom ratu. Pa ja sam rekao, pa i to je za mene zov, kakav bi ja bio susjed, da je to on je bio 2 puta u tom selu, jednom kad mu umro Dik Pere, koji umro Neiblerovu trgu u staračkom domu, nosio je križ kao dečkić, on je bio dijete mali kad su izbjegli iz Vukovara tu u Zagreb, a drugi put je kad je bio dan općine Posušja, došao kao korijene koji vuče iz Posušja, onda sam ga ja sjeo u auto odvezao u selo da vidi tu strijatu staru kuću, onu pokrivenu krovom, gdje mu je rođen djed, i pradjed i dva očeva strica koji su ubili partizani. U nas nije bilo u selu u Ćesića Dragi niti jednog partizana, a nema ni jedna kuća u kojoj nije bio vojnik Nezavisne države Hrvatske, ali ni jedan se nije vratio kući. Što očekujete, kakva je procjena što će se dogoditi u Vukovaru? Neće se dogoditi ništa. To je samo znači da bi se upozorilo i dao Bog poslije toga da se uistinu dozovu pameti ovi koji sada imaju mogućnosti da to istraže, da se nađu posmrtni ostaci tih koji su ubijeni, nek nađemo jedno tijelo, mi smo uspjeli napraviti, bit će pomaka velikih, jer će sigurno se, ako je istina ono što je govorio gospodin Kajkić, onih 17 da znaju za tu jednu grobnicu, pa nek se nađe ta grobnica, to je uspjeh veliki, vratit ćemo se nazad, ta okupljanje će biti, pa ja prvi ću utjecati na sve. Nikakve halabuke, ako budu, to su provokatori koje može poslati netko samo da li iz vlade ili koje kakvih nevladinih organizacija da se napravi neki nered, nikakva obilježja ne trebaju biti, trebamo se tamo okupiti i ja sam rekao, tu, ja neću ići 18. otiću na groblje, zapaliti svijeću, isto je, da li bio 18. ili sada 13. ne mogu ni financijski iznijeti to sve, a ako bude išlo više nas generala, onda ja ću voziti, jer kažu da ja najbolje vozim, pa ćemo se mi organizirati u auto, jedno sjednemo nas 5, svoju kartu u autobusu koju sam rezervirao, preko udovica naših dati ću nekome drugomu, tu o 120 kuna, isto tako ćemo skrpiti, uliti goriva malo, pa šta je to, nije to veliki neki troškovi, i svi oni koji misle doći 18. trebaju doći 13. 18. nek se okupljaju oni jednogodišnjaci koji dođu samo jednogodišnji, da se uskaju, njima je važno da ih kamere snime, da ih vide, i ja moram priznati, ja 18. neću ići na taj dan,
18. studenog. Pa da, 18. Znam, ali 18. studenog ne mogu sve stići na sve strane. Zato idem 13. i 13. treba nas biti što više, neka vide da se nismo poplašili nikakvih tih prijetnji, a vjerujte mi, dobar dio savjetnika, predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ja sam mu rekao na tom sastanku, da ste mudri. Sjećate se 96. godine kad je bio prosvjed protiv Vlade Republike Hrvatske koji je organizirao Lijović, predsjednik HVIDRA-e, tada kad su došli 100% invalidi na Markovu trgu, ja ne znam, ja imam taj snimak doma, i onda je predsjednik Tuđman poslao ministra Šuška koji je održao govor, razišli se, sve bilo u redu. Tako i sada, sad je kasno, sad kad bi došao predsjednik Vlade Republike Hrvatske, vjerojatno iz nekog dišpeta bi mu zviždali to se, on je trebao odmah reći, ja ću pomoći, organizirati autobuse, doći tamo, i, jer ne može predsjednik Vlade Republike Hrvatske sadašnji odgovarati za onih 17 godina što se nije radilo. On može odgovarati za ovaj mandat svoje vlade, što je se napravilo. Ako se u njih 17 godina ništa nije napravilo, sad se počelo raditi nešto. I to je dobro da se počelo raditi. A poslije ovog okupljanja vjerujem da će biti napredak i bolji, a te načelnike policije, oni koji su bili, navodno su ti činili koje kakva nedjela, treba smijeniti. Znači, i to je možda podvaljeno ministru Božinoviću, očito provjere koji su pravili, ako su pravili ovi Vasini SMS-ovci, to su njegovi uvalili, a pravi ljudi, kao što sam čitao, Bekavac, kojeg ja dobro poznajem, bivšeg načelnika. Ovaj slučaj Nikole Kajkića koji je istraživao zločine Ovčare, koje je nedavno prije koliko 2 mjeseca maknut, smijenjen sa tog slučaja. Pa čuo sam ja to, ali to treba ispitati, uvijek trebate saznati jednu i drugu stranu. Pa što znači, vi znate o tome? Ja ne znam o tome, nisam ja istražitelj, nisam se ja bavio s time o Nikoli Kajkića, koji je sve istina ono što on govori. A imao sam prilike čuti od nekih drugih Vukovaraca da on na čelu toga bio 5 godina, prema tome što i on radi one 3 godine prije nego je došla ova vlada, na čelu, hrvatska vlada na čelu koje je Andrej Plenković, što je radio te 3 godine prije i ne znam, još neki stvari, ja ne želim u to ulaziti, ja nisam istražitelj, kažem, ne smije se čovjek upakirati, ako je čist, treba ga nagraditi, postaviti ga za ravnatelja policije, ako je radio dobro, a ako ima bilo kakvih nepravilnosti, onda i on ne smije koristiti medije, izbunjivati narod, govoriti neistinu, ali ako istina, ono što je rekao, da ima svjedoci koji hoće reći, gdje su posmrtni ostaci, gdje su grobnice, tko je ubio te ljude, pa ljudi moji, to trebamo što prije, će pomrijeti ti svjedoci, više neće umjeti saznati od koga, pa možda ćemo orati zemlju, a ispod su kosti poginulih, streljanih, nepravedno odvedenih, na pravdi Božjoj ubijenih i sve ostalo, onda je gledao se one slike koje je pokazivao gdje su roditelji pokojnog Blage Zadre bili u zatočeništvu, pa ja pozivam te sve velike... Kako mogu recimo usred Vukovara na njihovom groblju tamo biti onaj spomenik onom Šoškočaninu, da se natpis tamo stoji gdje se slavi ta srpska krajina za koju on pao, poginuo i tako dalje, ne, pa zar nije to nešto što nije pitanje nekakve osobite mudrosti, dokaze, argumenata, što je već odavno trebalo i one prethodne garniture vlasti skinuti, ali i ova danas koja to jednako tako, evo, tolerira. E, moj dragi Marko, vidi se da si mlađi od mene. Pa malo je. Pa, jesi malo, ja. Ja kad sam bio, zato sam malo prije spomenuo, reći ću vam 3 sprovoda, znači, pokojnoj majci 4 sina, Kati Šoljić, je li tako? Tu sam bio. Došao sam iz Hercegovine preko Bosne, gdje meni nije baš najsigurnije, ja sam opalio, briga me. Išao sam na sprovod. Išao sam na sprovod majci generala Blage Zadre i sad sam nedavno išao ocu Ajkule Boškovića, Boškoviću, čija sina 2 poginula na mitnici i 3. Ajkula je iza mene bio na Pliticama, tada je pogođen u džipa puha i sve ostalo. Kakav bi ja bio čovjek kad ne bi došao tada? I onda kad sam išao kroz stari dio od Mrtvačice groblja, oni kažu, evo, tu je Hrvat, tu je Srbin, to je bilo takvo groblje. Jer vi morate dobro poznavati da je u bivšoj Jugoslaviji Vukovar i Mostar bili gradovi sa najviše miješanih brakova. Upamtite, Mostar i Vukovar. Najviše miješanih brakova. Dobro, kako dolazimo do tog spomenika sad? Pa o, taj spomenik su stavili, znači, ti ljudi koji su tamo, ko upravlja grobljem, komunalno, tko je na čelu bio grada, pa bile su naše vlasti. Cijelo vrijeme, znači, poslije potpisa mirne reintegracije, bili su
Hrvatska demokratska zajednica ili u koaliciji s nekim drugim. Ako su se prodali za judne škude, treba pitati ako je taj spomenik... Mislim da je u redu taj spomenik tamo. Pa kod je problem spomenik skinuti ako je postavljen ratnom zločincu, se ostao da strši i da uznemiruje ljude. Pa ja bih ga skinio sam. Veliča se ta paradržavna tvorevina tamo. Ali kako ne razumijete? Pa evo, neka mene izabere narod, pa ćete vidjeti kako će, ne taj, nego mnoge spomenike ćemo skinuti. Ali ima još jedan zgodan primjer. A Hrvatima, podičanima kojima treba. Mi iskrivljujemo povijest. Mi danas, recimo, koliko mojih kolega koji su izgubili, evo, recimo, nedavno sam bio u jednim svatovima. Jedna gospođa koja ima 92 godine. Priča mi kako je pred njenim očima, ona je bila dijete, ubio joj susjed koji je bio u partizanu, ona je Ličanka, oca. Ona je pobjegla tada iz Like i kasnije su je tražili i sad kad je došla Hrvatska država, ona je njemu rekla točno nadimak kako se zove i sve ostalo, kaže, pa vi ste ubili moga oca tada i tada, oni su tražili nju, ona je pobjegla kao dijete i sve, zna sve tko je ubio oca i taj, ne znam da li je danas živ. A zamislite, kćerka od toga radi i dan danas u uredu predsjednice. E, pa to je ta jedna šizofrena situacija. Šizofrena, pa Boga vam poljubim. A pogledajte sad ovaj primjer, ne? Znači imamo situaciju 27. srpanj, dan, to je bivši onaj dan ustanka naroda, narodnosti Hrvatske, 1941. u Srbu. Ma to bi ja poskidao sve. Da vam kažem do kraja. Sad, znači sad, dakle, slavi se ustanak koji je tada, ili što god je to već bilo, koji se tada dogodio. S obzirom na neke, s obzirom na ono što se zaista dogodio, pokoj Hrvata i jedna četnička pobuna, zapravo to je otprilike isto kao da se danas podigne nekakav spomenik u čast 18. kolovoza 1991. godine, kada je izbila ta četnička pobuna u Republici Hrvatskoj. Sad zamislite da država Hrvatska današnja financira održanje i proslave na takvom jednom mjestu, gdje se izravno slavi neprijateljstvo protiv hrvatskog naroda i protiv hrvatske države. Ne, zar nije to onako jedna, kako bih rekao, ilustracija tog jednog ludila, ali ono do krajnosti se nekako upravo u tim nekim recentnim primjerima to oslikava. A dobri moj Marko, ja vidim da dobro pitanje postavljaš. Pa zar ti ne vjeruješ u to da ako ovako nastavimo biti ovako jadni, nesloga vladala među nama, da neće se to desiti, da li sad ili za 5 godina. Za 5 godina da nam neće zabraniti proslavu Oluje, ako ovako nastavimo. Ako mi budemo skidali gaće ovako kao što skidamo. Upravo iz tog razloga sam rekao, trebamo izabrati prave hrvatske domoljube, rodoljube, bogoljube, čovjekoljube, čija je, znači, kroz povijest čisto sve, čiji nitko nije nikada ratovao protiv Hrvatske, obijao Hrvate, znači, koji je uvijek ginulo, čije su obitelji, preci, ginuli za Hrvatsku i onda neće biti toga spomenika u Srbu, neće se pisati lažna povijest o Jasenovcu, neće kao što je jučer onaj Denon, židov koji je rekao, mog oca su proglasili da ubijem Jasenovcu, a on je umro 40, ja sam rođen 47. ne znam, on je umro 60 i neke godine. Znači, 47. je napravio njega, on se rodio, sve ostalo govori o Stepincu, kako ga je Stepinac spasio, kako je majka rođena, završila, znači, tu Isusovačku gimnaziju, rođena u Sarajevu, kako je Stepinac spašavao židove, a na popisu ubijenih u Jasenovcu njegov otac, koji je njega napravio, Boga pomoga, i rodio se 47. godine. Evo, zbog toga moramo izabrati pravoga čovjeka koji će služiti svome hrvatskom narodu, ali biti ravnopravan prema ostalim narodima u Republici Hrvatskoj. Pa vi imate strašno puno časnih, poštenih pravoslavaca u Hrvatskoj. Ja imam kućnih prijatelja, kolega, suboraca, koji su branili Hrvatsku s istom ljubavlji kao što sam i ja. Oni koji su izvršavali bolje zapovjedi nisu se usudili kad njemu date zarač, on bi je izvršio jer se bojao da ga ne bi netko prozivao. Takvi ne mogu doći do izražaja od razno raznih Stanimirovića, Pupovaca i ne znam nija tih nekih Rade Leskovara i svega toga. Idemo prema kraju razgovora. Tu smo detektirali, kako bi rekao, ono, problem. Cijeli niz nekih ono šizofrenih situacija u Hrvatskoj. Šta mislite, da li te situacije, odnosno ti procesi koje te situacije zapravo opisuju, da li ti procesi pojačavaju, raste, odnosno da li to postaje sve snažnije u tom negativnom pravcu kako smo opisali, ili se ipak u Hrvatskoj stvari nekako
okreću na bolje? Ja ne vidim da se okreću na bolje iz razloga što smo mi uspavali se. Najveća greška... Najveća greška je što su hrvatski branitelji u najljepšim godinama, recimo ja sam u 45. godini u mirovini, dobar dio njih koji ima mirovine, on pomalo ode u birtiju, pije kavu, dudli i pivu i ne briga ga. A šta će to biti? Znači, kad bi mi, u istinu, hrvatski branitelj koji smo ostali živi, sjetili se svojih suboraca koji su bili metar, dva, pet, deset od nas izginuli, da njihova žrtva ne bude uzaludna, digli glas i zabrali jednoga. Međutim, mi ne znamo prepoznati, vođa može biti samo jedan, ne može i biti deset. Mi gledamo to i promatramo i računamo, ajde, prvo će to bez nas, mi se nećemo petljati i zato danas vlasti se mogu ponašati tako kao što se ponašaju. A sve je naopako zlo pošlo dolaskom Ive Sanadera, kad je ono lomio kruh pored Škabrnje, Kristo se rodi, ako se sjeđate, dodvoravao se, kad je stavio onog Uzelca za potpredsjednika vlade, čiji je brat bio u četnicima, njemu su obnovili tri kuće. Evo vidite, mali narod u selima i mjestima zna sve te probleme. Šta mislite, šta će se događati sljedećih 3-5 godina sa Hrvatskom? Hrvatski narod je preživio i teža vremena preživjet će i ovo, ja vjerujem da će, ima mladih ljudi neopterećeni ni sa domovinskim ratom, ni sa drugim svjetskim ratom, pametnih koji će se okrenuti, izgrađivati svoju domovinu Hrvatsku, a mladima preporučujem da se žene prave djecu, jedino ih tako možemo pobijediti kao što su Albanci na Kosovu pobijedili Srbe. Pa to je formula jasna i čista. Vi ne možete sada zabraniti kapitalu, vi ne znate tko vam dolazi kapital, znači može se desiti novce. Većinu novaca koji su pokrali ti hrvatski takozvani tajkuni, razno razni skrbnički računi, te treba prevesti jajca u mengali, pomalo stezati dok ne donese lovicu. Nema izlaska van. Te neke promjene na bolje, hoće li se oni dogoditi demokratskim metodama, putem, ili će ipak tu možda biti... Ne treba nikakva revolucija. Revolucije... Mislim da će se to... Dogodit će se to demokratskim putem. Da će narod... mafija sama sebe razvlastiti... Neće mafija razvlastiti, nego će narod prepoznat, narodu još nije došla voda do grla, treba mu doći da priđe preko grla, da grca, jedva da ono dobije malo zraka, treba biti još teže da bi se dozvali pameti i mi smo jedino kad nam je teško, ujedinimo se glave skupa. Znači, ponovo, još jednom ponavljam, po koji put u ovoj emisiji, vratiti se Tuđmanu, zajedništvo. Pa ne možete vidjeti, ja vidim svojih kolega koji su bili prijatelja, suboraca, znači ne govorimo o generalima, branitelja koji su bili čudo od branitelja u ratu. A sada oni pusti, šuti, šta će reći vlast? Boje se, pa čega se boje? Osim se mogućega Boga, nikoga, ja sam rekao. A ona dvojica koje sam uistinu poštivao, da su rekli Ljubo Dubi na glavi, mjesec dana ne izlazi u WC, još koliko dubi, ja bi dubio, toliko i volim, poštivan, i nikada ih se neću odreći dok sam ja živ. Gospodin Česić... Franjo Tuđman, Gojko Šušak. Gospodin Česić, dijelim vaš optimizam, mada mislim da će to biti malo drugačije realizirano, ali kako bilo, to je naše pravo da tako je. Mislimo svaki na svoj način. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama na poziv. Dragi gledatelji, evo, to je sve za danas. Vidimo se ponovo za 24 sata. Evo ga.